Za tijesto u veću zdjelu dodajte 860 g brašna, dodajte 1 žličicu praška za pecivo, sastojke pomiješajte. U sredini napravite udubinu. Dodajte 2 žumanjka, 3 jaja, 200 g šećera, 2 vanilin šećera, 400 g narezanog margarina ili maslaca sobne temperature. Sastojke mijesite. Ukoliko vam je lakše, istresite ih na radnu površinu i mijesite dok se sve ne sjedini. Od tijesta napravite valjak i odvojite 2/3. U manji dio dodajte 3 žlice kakao praha i umjesite ga u tijesto. Tamnije tijesto podijelite na 2 dijela, a svjetlije tijesto podijelite na 3 dijela od kojih napravite loptice. Svako tijesto zamotajte u prozirnu foliju i stavite u frižider na 1 sat. Možete započeti pripremati trokutiće. Kalup dimenzija 21 x 36 cm pouljite i pobrašnite. Na masni papir postavite tijesto. Zatim na njega postavite još jedan masni papir te ga razvaljajte na dimenzije kalupa. Prebacite ga u kalup, ukoliko je potrebno popravite prstima. Dodajte i rasporedite 3 žlice marmelade po želji. Posebno u lonac dodajte 70 g šećera, 70 g narezanog margarina ili maslaca, 1 vanilin šećer i ulite 2 žlice vode, sve stavite kuhati da se sastojci istope. Zatim sklonite sa strane i dodajte 50 g mljevenih lješnjaka i 100 g sjeckanih lješnjaka. Sve pomiješajte. Sastojke istresite i rasporedite preko marmelade. Stavite peći u zagrijanu pećnicu na 180 stupnjeva oko 20 minuta. Nakon što se ohladi, režite na jednaku širinu vodoravno, zatim okomito i ukoso. Tako ćete dobiti oblik trokutića. Obje strane trokuta umočite u istopljenu čokoladu. Stavite na masni papir. Za keksiće sa bijelim čokoladnim namazom površinu malo pobrašnite. Postavite tamnije tijesto te ga tanko razvaljajte. Okrugli izrezivač umačite u brašno i izrezujte krugove u tijestu. Slažite ih na masni papir u kalupu. Svakom drugom krugu izdubite sredinu. Stavite peći u zagrijanu pećnicu na 180 stupnjeva oko 8 do 10 minuta. Ostavite da se ohladi. Na sredinu cijelog kruga istisnite bijeli čokoladni namaz. Poklopite sa izdubljenim krugom. Površinu keksića prošarajte sa istopljenom čokoladom. Za zvjezdice pobrašnite radnu površinu i tanko razvaljajte tamno tijesto. Izrezivače u obliku zvjezdice umačite u brašno i izrezujte zvjezdice u tijestu. Zvjezdice slažite na masni papir u kalupu. Stavite peći u zagrijanu pećnicu na 180 stupnjeva oko 8 do 10 minuta. Ostavite da se ohladi. Pomoću fišeka na površini istiskujte bijelu čokoladu i odmah posipajte nasjeckane pistacije.
Za boriće radnu površinu malo pobrašnite i tanko razvaljajte svijetlo tijesto. Izrezivač u obliku borića umačite u brašno i izrezujte oblike u tijestu. Boriće slažite na masni papir u kalupu. Stavite ih peći u zagrijanu pećnicu na 180 stupnjeva oko 8 do 10 minuta. Ostavite ih da se ohlade. Pomoću fišeka ukrašavajte boriće sa istopljenom bijelom čokoladom. Za keksiće sa marmeladom pobrašnite radnu površinu. Tanko razvaljajte svijetlo tijesto. Okrugli izrezivač umačite u brašno i izrezujte tijesto. Dobivene krugove slažite na masni papir u kalupu. Svakom drugom krugu izdubite sredinu. Stavite peći u zagrijanu pećnicu na 180 stupnjeva oko 8 do 10 minuta. Ostavite da se ohladi. Izdubljene keksiće posipajte šećerom u prahu. Na cijele krugove istisnite marmeladu pomoću fišeka. Poklopite sa keksićem posipanim šećerom u prahu. Vaše keksiće možete poslužiti. Sretan Božić želi vam Nataša.